Moje ime je Josip Mikulić, profesor sam na ekonomskom fakultetu u Zagrebu gdje obnašam ulogu pročelnika katedre i zaposlen sam dodatno na Institutu za turizam kao znanstveni savjetnik gdje se prvenstveno bavim uređivanjem znanstvenog časopisa, drugog najstarijeg na svijetu, Tourism and International Interdisciplinary Journal koji ove godine slavi 70 godina izlaženja. Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli na još jedan Uplift razgovor. Ja sam Zoran Šprajc, moj današnji gost je profesor dr. Josip Mikulić, pročelnik katedre za turizam na ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Uz to, gospod profesor Miković zaposlen je i kao znanstveni savjetnik na institutu za turizam. Sve istraživanja usmjerio je na upravljanje turizmom, njegovu održivost, ekonomiku i marketing, te metode istraživanja u marketingu, menadžmentu i turizmu, a za svoj znanstveni rad dobio je i niz domaćih i međunarodnih i Priznanja, profesor dan i vama, dobrodošli. Evo, da budemo odmah malo aktu aktualni uoči smo udarnih tjedana turističke sezone, neke prognoze najavljuju da će to biti najbolja sezona, kako je ovako vaša zadnja procjena? Pa ja bi se, ja bi se time složio ako, ako ovoga, promatramo uspjeh sezone korištenjem onih tradicionalnih pokazatelja, fizičkih pokazatelja, turističkih dolazaka i noćenja, onda već rezultate koje smo stvarili u prvom polugodištu pokazuju da sigurno nam predstoji vrlo uspješna sezona. U prvih šest mjeseci smo stvarali oko 94% noćenja usporedbi sa takozvanom rekordnom 2019. turističkoj godini, kako je volimo tepati, a sam Lipan je već na 98% noćenja, gdje je usporedim sa istim razdobljem 2019. godine. A kada uzmemo u obzir da nam zapravo udarno razdoblje pred, tek predstoji, srpanje kolovoz nam inače nose oko 60% ukupne turističke aktivnosti, onda možemo očekivati, ako ne dođe do nekakvih, nekakvih neočekivanih situacija, da ćemo možda i premašiti rezultat po ovim parametrima iz 2019. godine. A što bi onda po vama trebao biti kriterij uspješnosti nekog turizma, neke sezone? Um, imamo tu nekoliko kriterija, dakle ono što je kod nas jedan od najvećih problema je definitivno izrazito visoka sezonalnost turističke aktivnosti gdje mi imamo na Mediteranu najviši stupanj sezonalnosti u uh, usporedbi sa drugim uh, drugim nekim konkurentskim destinacijama i problem je to što se zadnjih, uh, možemo reći, deseta godina ta situacija sve više uh, zaoštrava. To pak narušava ne samo turistički doživljaj, nego i kvalitetu života lokalnog stanovništva, a u biti su oni ti koji primarno trebali imati koristi od turističke aktivnosti, jer se turizam odvija njihovoj uh, uobičajnoj životnoj sredini. A tu smo otišli, ja bih rekao, malo iznad nekog praga a, dobroga u mnogim primorskim destinacijama i to ovoga, evo je nešto o čemu će trebati sve više razmišljati, o tome se u biti razmišlja, ali treba ćemo sad napraviti određene korake i onda uzimati druge pokazatelje kao što su a, naravno i, i vrijednost turističkog dolaska, ali isto tako ovoga, broj kvalitetnih radnih mjesta u turizmu, što je očito dovelo manjak njih do problema u smo dali. ja, jesmo li u te dvije pandemijske godine što god naučili, jesmo li nje, njima bili pametniji, jesmo li izašli pametniji nego što smo ušli? Ovoga, pa u tom razdoblju kada je bilo praktički zatiš se puno o tome govorilo da to treba iskoristiti mm -hmm. kao priliku hey, za, za poslika, rede, re, redefiniranje nekih stvari međutim ovoga, u biti sezona ovogodišnja će pokazati iste probleme koje smo imali i prije pandemije čak će se nešto i zaoš, zaoštriti i pogotovo naj dio koji se odnosi na radnu snagu je sada još problematičniji nego što je tada bio dakle nismo baš puno toga ovoga izvukli iz, iz, iz tih, tih, tih situacija naši domaći turisti ovaj, su bili okrenuti i tom kontinentalnom turizmu je li se to na kontinentu unutrašnjosti iskoristilo ili se sad taj trend nastavio upoznali smo hrvatsku htjeli ne htjeli ovaj, tih pandemijskih da, godina da, da. Smo ovoga da imali smo kampanju Hrvatske turističke zajednice, zapravo više njih imali smo jednu ovoga, tjedan turizma vrijedan, ako se mm. ne varam tako glasu, imali smo jednu, imali smo nacionalnu kampanju promocije ruralnog turizma, tamo je naša jedna poznata glumica i voditeljica bila ulozi protagonistice. Mislim da je to sve skupa dobro jer vjerujem da mnogi domaći turisti zapravo nisu upoznati svime onime što zapravo čime raspolažemo i, i, i u čemu bi se moglo uživati ovoga kao, kao turist uh, kod nas. Jedna od posljedica turizma ovaj, za lokalno stanovništvo, dosta ga osjete, je povećanje troškova života. Kako oni na to gledaju, smatraju li to nužnim zlom, jer opet negdje se drugdje vrati kroz neke prihode, uh, ili na turizam, tamo već gledaju malo namrštana čela. Pa ja vjerujem da, da neki, pogotovo oni koji nemaju direktne koristi od mm -hmm. turizma, da, da sigurno mm -hmm. negoduju zbog porasta cijena. Uh, mi smo uh, relativno nedavno objavili jedan rad u, u jednom od vodećih uh, znanstvenih časopisa s područja turizma gdje sam sa uh, kolegicom Maruškom Viz Vizek ekonomskog instituta i uh, ovoga, uh, drugim kolegama sa uh, profesorom Neboješem uh, Stojičićem sa Dubrovačkog uh, sveučilišta i, I još neki kolega objavili rad gdje smo empirijski dokazali da turizam, što je zapravo jasno, ali pogotovo sezonalnost turizma znatno uh, utječe na uh, povećanje uh, cijene uh, stanovanja i to, to je za, za svakoga zapravo osnovno pitanje uh, koje treba riješiti uh, u životu, dakle mladi čovjek, ako on zbog turizma nije u mogućnosti si priuštiti stanovati u vlastito mjesto, onda, onda takva osoba sigurno neće biti baš uh, toliko pozitivno nastrojenjem. Međutim, taj problem evo, danas uh, ide i, i izvan sfere zapravo same turističke destinacije, lokalne zajednice, kada gledamo cijelu, uh, evo, na nacionalnom razinu, cijelu, cijelu Republiku ovo Hrvatske, ti efekti se preljevaju i na, na Zagreb primjerice, to je jedan drugi rad koji smo isto tako, evo, isto nedavno objavili, gdje je zapravo sezonalnost u primorskim mjestima, evo, nama tu u Zagrebu isto tako diže kroz različite mehanizme cijene. A onda imamo sad još i to povećanje cijena u turizmu, stalno slikaju se računi pa se tu prikazuje ovoga cijena kave, to možda je malo malo ovoga a, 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 smiješno, međutim, a, kad pogledamo a, razinu a, cijena u našem a, turizmu, zadnjih deset godina, tu za kao nekakav referentan izvor možemo uzeti istraživanja a, instituta za turizam u stavovima potrošenja. turista. Tu vidimo da je a, zapravo cijena smještaja od 2010. do 19. Dakle, prije pandemija, sad kad bismo uzeli 2022. bi vjerojatno taj podatak bio i još izraženi. Dakle, su pora, dak, cijene smještaja su porasle za nekih 90%, a cijena smještaja je dominantna stavka u potrošnji turista kod nas, dok su u istom tom razdoblju plaće uh, turističkih djelatnika uh, porasle tek za nekih 24%. Mm -hmm. Pa možemo reći da je zapravo ta neka ekspanzija koju smo doživjeli zadnjih deset godina u velikoj mjeri temeljena zapravo na, na pa evo, slabim uvjetima za turističke djelatnike spomenuli ste da koncentraciju turizma i prostorni vremenskoj i svugdje ekonomskog fakulteta je to potvrdila čini mi se da za su zadarska i dubrovačka županija zapravo najosjetljivije kako se to kaže najranjivije turistički jel može ključ o tome je da je sezona zapravo kratka to ste sami rekli kako je može li se uopće produžiti trebamo li više ulagati više novaca ili, ili više pameti u produženje sezone jedno i drugo. <laughs> Da, da, sigurno jedno i drugo. Ovoga, ja, dobro, za početak treba reći da je sezonalnost nešto znači što je, što je prirodno. I, I nekada kroz razgovor sjećam dojam da, da ljudima nije, nije jasno da u biti mi ne možemo očekivati nikada da ćemo imati nekakvu ravnomjernu turičku potražnju kroz godinu. To eventualno možete imati u nekim gradovima, ne znam, pogotovo metropolima gdje je mm. to dosta, ujednačenije nego što je pogotovo u, u primorskim mjestima. Imamo neke destinacije, njih isto tako često ističen često ističem kao primjer, kao što su Austrija i Švicarska koji imaju, pa Italija, dijelovi Italije, Italije koji imaju dvije špice, dakle, zbog svog uh, skijališnog uh, turizma. Uh, kako bismo mi mogli uh, proširiti, uh, produljiti našu sezonu, za ona onda se je produljila. Mm. Dakle, ona ni više nije tako kratka kao što je bila prije 15-ak ili 20 uh, godina. To možemo postići kroz razvoj specifičnih oblika uh, turizma, odnosno kroz razvoj turističke ponude koja ima dovoljanu atrakcijsku moć da nekoga privuče u razdobljima kada se kod nas uh, uh, ne može kupati. A ovoga, tu ponovno u biti su, su hoteli, oni pa i kampovi koji ovoga, svojom uh, ponudom imaju nešto za ponuditi, i u Travnju, i, i, i u Ožujku, pa i u statku godine, dok ovoga, ne znam, kad imate apartman s, s lijepim pogledom, je to sigurno super, međutim, to nije dovoljno snažan motiv da netko uh, vas dođe posjetiti, pogotovo iz nekakvih uh, udaljenih krajeva, iz inozemstva ili, ili, ili dalekih destinacija. Dakle, ono što, što manjka tu jest uh, ponuda tu ponudu onda ponovno treba i ispromovirati. I, spromovirati. I um, još jedna karakteristika zapravo tih putovanja izvan razoblja glavnih godišnjih odmora je da su tu kraći boravci. Mm. Prirodno su zapravo godišnji odmori uh, koncentrirani. Nekim produženi vikend ili nešto? Za, a za produženi vikend, ovoga, evo nek, nek su to tri, možda i četiri mm. dana, vi niste spremni ovoga, provesti, ne znam, jedan dan u, u automobilu, već ćete tražiti nešto što vam je dostupnije, što vam je bliže. Dakle, prometna povezanost je tu jako bitna. i toga možemo reći da su m, destinacije kao primjerice Dubrovnik, Split, Zadar, ovoga, Zagreb ću sad za Marte, u prevenciju, da nas govorimo ovoga, o ne. turizmu u Primorju, su u načelnoj prednosti. M su povezani zračnim putem, radi se većim urbanim središtima gdje vi inače imate neku ponudu i kulturno-povijesnu i druge sadržaje u kojima turisti mogu uživati. Još jedan, ako imate neke specifičnosti kao što ovoga je bilo vezivanje Dubrovnika uz serijal Game of Thrones, onda, onda je to magnet za e, turiste koji onda dolaze zračnim putem. Međutim, i kod nas je ovoga e, slučaj e, kod destinacije koje su povezane zračnim putem da u, za vrijeme zimskog reda letenja taj broj i frekvencija i destinacija znatno opadne, tako da to, to su neki osnovni preduvjeti. profesore Mikuliću, hvala lijepo što ste bili naš gost, hvala lijepo na razgovor, hvala na ovoj viziji budućnosti. Nešto ste htjeli još? Samo, samo zahvaliti, <laughs> hvala, za lijepo razgovor. Hvala, hvala lijepo i vama. Hvala lijepo i vama, poštovani gledatelji što ste bili s nama, a budite opet na idućem Uplift razgovoru. Do tada, ugodan dan.